Ja ću sada izvesti pokus koji će nam dati odgovor na pitanje zašto je na ekvatoru toplije nego na polu. Ovaj pokus je vrlo jednostavan za izvođenje, a sve što nam treba je jedna ručna svjetiljka i list papira na kvadratiće. Postupak je sljedeći. Svjetlosni snop uperit ćemo na papir okomito na ravninu papira. Zatim ćemo nagnuti svjetiljku, odnosno svjetlosni snop, tako da s ravninom papira zatvara mali kut. Motrimo veličinu kruga kojeg na papiru ocrtava svjetlosni snop. Što se dogodilo? Kad svjetlost pada na papir okomito, svjetlosni krug na papiru je manji. No kad svjetlost pada pod malim kutem, svjetlosni trag na papiru je veći i ovalan. Zašto? I krug i oval proizvodi ista svjetiljka, što znači da cijeli ovaj oval prima istu količinu svjetlosti, odnosno svjetlosne energije kao i krug u prvom slučaju. No površina ovala je veća od površine kruga, što znači da svaki kvadratić prima manju količinu svjetlosne energije nego u prvom slučaju. Gdje je tu fizika? Kut upada sunčeve svjetlosti na površinu Zemlje uvijek je manji na polovima nego na kut upada na ekvatoru. No jeste li znali da je i kut upada sunčeve svjetlosti na površinu Zemlje razlog postojanja godišnjih doba? To jest kut se mijenja zbog Zemljine vrtnje oko Sunca te nagnutosti Zemljine osi u odnosu na ravninu vrtnje oko Sunca.